Članovi muškog rukometnog kluba Ivanić su treću godinu za redom organizirali međunarodni memorijalni turnir Antoniju Matijević, Djeca prijatelji, u sportskoj dvorani Žeravinec u Ivanić gradu, a sa ciljem međunarodne socijalizacije i razvoja djeteta te podsjetnik na nesretno preminule mlade rukometaše iz Ivanić grada. Sama ideja je bila da okupimo što veći broj djece pod imenom i prezimenom tragično preminulog člana Antonija Matijevića. Nadalje, mislim da je ovo lijepo u smislu popularizacije samog sporta, animacije roditelja. Mi kao takvi smo jedna mala sredina koja realno nema velike budžete i sve ostalo. Jednostavno se moramo posvetiti radu sa mladima. Mlade morate privući na neki način, svu tu djecu da vam dođu, da treniraju, da se bave time, tako da je ovo sve u principu za njih. Na turniru ove godine imamo 28 ekipa, ali svake godine smo tu negdje 28-30, tako da ko sudjeluje? Sudjeluje Borac Banja Luka, Kozari Dubica, Metković nam je ove godine došla, škola rukometa Metković, na što smo izuzetno ponosni, jer ove godine, treće te godine, stvarno imamo vrhunske škole rukometa iz Hrvatske. Metković, Bjelovar, Karlovac, Rijeka, to su sve škole sa velikom rukometnom tradicijom, stoljetno, možda i čak i više. Otac nesretno preminulog Antonija Matijevića naglašava kako mu ovaj turnir mnogo znači, jer je ovo još jedan od načina kako se Antonio ne bi zaboravio. Ovaj turnir meni i mojoj obitelji puno znači, jer tuga i bol koja postoji u srcu na ovakav način, uz pomoć prijatelja, uz pomoć ovog turnira, vraćaju kod nas jednu nadu u novi život i vraćaju kod nas ponos i sjećanje na našeg Tonija, tako da nam je ovaj turnir jako bitan i jako smo ponosni na njega. Naš Toni je od malih nogu, od svojih 7-8 godina konstantno igrao rukomet, volio je jako rukomet i nažalost, život je tragično završio tako kako je završio, ali u svojih 17,5 godina ja mogu slobodno reći kao njegov otac da je on, zahvaljujući rukometu, prošao više mjesta u državi i u inozemstvu nego što sam ja u svojih 45 godina. Trećem memorijalnom turniru Antoniju Matijević nazočio je gradonačelnik Ivanić grada gospodin Javor Bojan Leš, naglasivši kako će grad i narednih godina podržati turnir. Ivanić grad je grad rukometa, uvijek smo stajali iza naših klubova, stajat ćemo i dalje i siguran sam da ovaj turnir neće stati na tome, da će svake godine biti sve više i više ekipa. Vjerujem da će se u idućim godinama protegnuti i na više dana i bit će to jedna lijepa tradicija, jedan lijepi praznik rukometne igre. Memorijalni turnir Antoniju Matijević svake godine poprima sve veće razmjere prisutnosti klubova iz regije, te je muški rukometni klub Ivanić prepoznat kao zajednica koja razvija rad sa djecom i dobrosusjedske odnose u regiji.